Hvala lijepa gospođo predsjednice, gospodine povjereniče. Ja pozdravljam donošenje ove uredbe, iako kod ove uredbe kao i kod svih uredbi koji se tiču emisija CO2 postavlja se niz otvorenih pitanja. Pitanje je, na primjer, da li će tehnološki razvoj omogućiti postizanje postavljenih ciljeva, hoćemo li uspjeti spriječiti uvoz teških gospodarskih vozila sa stranih tržišta, da li su kazne za neispunjavanje ciljeva dobro pogođene, budući da imamo dva radikalna prijedloga ovdje u plenarnoj sjednici, od 5000 i od 1000 eura. Hoćemo li uspjeti razviti tehnike mjerenja i praćenja emisija i hoćemo li za reviziju, ranu reviziju za svega nekoliko godina imati dovoljno podataka da bi ta revizija ove uredbe bila dovoljno kvalitetna. No, unatoč svim postavljenim pitanjima, ja podržavam donošenje ove uredbe, jer ako to ne bi učinili, onda bi emisije CO2 iz teških gospodarskih vozila mogle doseći gotovo 10% ukupnih emisija CO2. Hvala lijepa.